Dobro, ja sam možda početi, ako neko bude špici za slobodno ga pustite unutra. Evo ovako, dobar dan svima i dobrodošli na javno izlaganje o nacrtu prijedloga iskaza o procjeni učinaka propisa za nacrt prijedloga obiteljskog zakona. Mislim da ovaj zakon je imao već dovoljno medijske pozornosti, pozornosti javnosti, da ne moramo se držati ne samo ove zadane minimuma formalne procedure, nego zaista možemo otvoriti kontekst puno šire, jer znamo u kakvoj smo situaciji koja je bila nepredvidiva, ajmo to tako reći, zbog odluke Ustavnog suda, pa ćemo sada zaista pokušati u tom najširem kontekstu i razgovarati. Naime, kao što znate, Ustavni sud Republike Hrvatske donio je rješenje koje je stupilo na snagu 16. siječnja 2015. kojim je pokrenut postupak za ocjenu suglasnosti s Ustavom obiteljskog zakona iz 2014. te se do donošenja konačne odluke Ustavnog suda privremeno obustavlja izvršenje svih pojedinačnih akata i radnji koji se poduzimaju na osnovi obiteljskog zakona 2014. i određeno je da se do donošenja konačne odluke Ustavnog suda primjenjuje obiteljski zakon iz 2003. godine. U obrazloženju tog rješenja Ustavni sud nije ocijenio ustavnost, odnosno osnovanost navoda i zahtjeva za ocjenu ustavnosti, već isključivo zbog mnogobrojnosti i složenosti prigovora koje je u postupku dužan ispitati, donio je odluku kojom je u primjeni ostavio obiteljski zakon iz 2003. te na taj način blokirao primjenu instituta koji su se obiteljskim zakonom iz 2014. već počeli primjenjivati i već pokazali određene značajne pozitivne pomake u zaštiti prava najranjivijih skupina društva sukladno razini zaštite koja postoji u drugim državama članicama EU. Rješenjem Ustavnog suda također nije niti riješeno pitanje pojedinačnih akata, znači sudskih odluka i odluka drugih nadležnih tijela koji su doneseni i postali pravomoćni i izvršni na temelju obiteljskog zakona iz 2014. Nije riješeno pitanje prava koja su stečena pravomoćnim i ovršnim pojedinačnim aktima, te akata čija priroda podrazumijeva kontinuirano izvršenje. Radi se primjerice o odlukama nadležnih centara za socijalnu skrb, o mjerama stručne pomoći i potpore i nadzora nad ostvarivanjem skrbi o djeci, drugim odlukama o mjerama za zaštitu prava i dobrobiti djeteta, odluci suda o zabrani približavanja djetetu, ali i drugim odlukama nadležnih tijela. Tako je, na primjer, upitna sudbina presude o razvodu braka, kojim je istovremeno određen i iznos uzdržavanja koje je roditelj dužan svakog mjeseca plaćati, te održavanje osobnih odnosa roditelja i djeteta. Rješenjem Ustavnog suda dovedena je u pitanje i pravna sigurnost, te su između ostalog najugroženije skupine društva poput djece i osoba s invaliditetom ostale bez odgovarajuće razine zaštite njihovih prava kojim je zajamčeno obiteljskim zakonom iz 2014. godine. Kroz čitav niz instituta, poput instituta neovisnog i nepristranog posebnog skrbnika, te kroz ukidanje potpunog lišenja poslovne sposobnosti. Rješenjem Ustavnog suda stvorena je pravna nesigurnost koja se ogleda u činjenici da su trenutno u Republici Hrvatskoj na neki način u primjeni dva obiteljska zakona, Obiteljski zakon iz 2003. i Obiteljski zakon iz 2014. a koja potpuno različito uređuju velik broj instituta, jer se predmetnim rješenjem Ustavni sud nije niti ukinuo niti poništio Obiteljski zakon 2014. u cjelini, ali ni njegovu odredbu kojom je Obiteljski zakon 2003. stavljen izvan snage. Osim toga, primjenom rješenja Ustavnog suda došlo je do neusklađenosti Obiteljskog zakona iz 2003. godine i posebnih propisa. I tako je primjerice Zakon o privremenom uzdržavanju, koji je stupio na snagu 1. rujna 2014. potpuno preuzeo uređenje područja privremenog uzdržavanja. Zbog vraćanja u primjenu Obiteljskog zakona iz 2003. koji sadrži odredbe o privremenom uzdržavanju, koja se bitno razlikuje od odredba Zakona o privremenom uzdržavanju, došlo je do potpune pravne nesigurnosti u ovom području. Ono što je najbitnije u toj samoj odluci i rješenju, odnosno Ustavnog suda, Ustavni sud je odredio da je za djelotvornu provedbu ovog rješenja u praksi nadležna Vlada Republike Hrvatske. I upravo je to bio onaj povod da se Ministarstvo socijalne politike kao predlagatelj tog zakona odluči za ovakvu jednu varijantu, odnosno donošenje novog obiteljskog zakona, znači obiteljskog zakona koji ćemo sada kolokvijalno zvati iz 2015. kojim bi se premostila ta pravna praznina koja je nastala rješenjem koje nije u potpunosti propisalo što napravite sa određenim aspektima i na taj način bi se istovremeno postavljala dva rezultata. Jedno, naš obiteljski zakon iz 2015. bi znači trebao premostiti tu prazninu. Kroz ovu cijelu proceduru kojom smo pokušali sam nacrt s konačnim prijedlogom zakona stavljen je, naša intencija je da se što prije donese novi zakon i što prije pokrije to područje, ali istovremeno ono što je bitnije, taj obiteljski zakon, znači 2015. bi trebao nastaviti i pružiti mogućnost da svi instituti započeti sa 2014. mogu nastaviti kontinuirano provoditi u praksi. Znači, drugim riječima,
Mi smo, primijetit ćete ovdje, znam da smo imali određene primjedbe već kroz savjetovanje o iskazu, o formalnoj proceduri. Mi zove ovdje procedure ne da se ne držimo, nego se držimo i preko mjere i intencije što je zakon sam propisao. Znači, ne samo da ćemo poštovati svu proceduru i vremenski i sa očitovanjima i sa iskazima, nego smo otišli korak dalje i objavili već nacrt prijedloga zakona s konačnim za 2015. samo zato da bi imali što dužu raspravu i što širu raspravu. I nakon ovog savjetovanja o prijedlogu iskaza otvorit će se ponovno savjetovanje sa zainteresiranom javnošću o samom obiteljskom zakonu. Drugim riječima, zaista smo odlučili otvoriti najširu moguću raspravu, dati priliku da se sada i kroz iskaz i kroz zakon koji je sada već u, ajmo tako reći, preliminarnom savjetovanju, već dobio dodatne primjedbe, komentari, sugestije, a sve na način da napravimo što bolji zakon i da na što bolji način riješimo ovaj problem, istovremeno znači ostavljajući još mogućnost da će nacrt samog obiteljskog zakona krenuti u novo savjetovanje sa zainteresiranom javnošću. Instituti koji su i koncept obiteljskog zakona iz 2014. nisu nastali i nisu izmišljeni sami po sebi, oni su rezultat zaista rada stručne skupine sastavljene od stručnjaka iz akademske zajednice, o kojem naravno svako od nas može imati određeno mišljenje. Stvar je bilo ovdje odluke o određenim konceptima, određenim institutima, koji su temeljeni na nekim komparativnim analizama sa drugim zemljama. Počivali smo, polazili smo i što je bilo već i u zakonu iz 2014. u obrazloženjima, a i u ovom sada zakonu također možete vidjeti u njegovim obrazloženjima i u nenormativnom dijelu, koje su bile osnovne intencije, zašto smo se odlučili na određeni institut. Ja ću sada proći kroz njih zaista da još jednom, iako svih imate ih prilike kako čitati iz zakona iz 2014. kako iz ovog zakona koji je trenutno na webu, ali radi se da je tada stručna skupina odlučila da u odnosu na obiteljski zakon je potrebno uvesti čitav niz novina u području obiteljsko-pravne zaštite, a koje proizlaze iz strategije razvoja sustava socijalne skrbi u Republici Hrvatskoj, međunarodnih dokumenata te presuda Europskog suda za ljudska prava. Nužnost unapređenja obiteljskog zakona iz 2003. proizašla je iz preporuka radne skupine za analizu učinaka primjene obiteljskog zakona, koje je tadašnje Ministarstvo obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti osnovalo 14. rujna 2009. godine. Nalazi provedene analize također su upućivali na provedbu rada na izmjenama obiteljskog zakona, pa i dugoročniji naravi od one koja se predviđa strategijom 2011. do 2016. Dodatno, izvješća pravobraniteljice za djecu u razdoblju od 2004. do 2012. godine o stanju poštivanja prava djece u Republici Hrvatskoj pokazuju da su povrede prava djece na život s roditeljima i roditeljsku skrb kontinuirano najčešće razlozi obraćanja njezinu uredu za pomoć. Od početka primjene obiteljskog zakona 2003. do danas problemi na koje Ured pravobraniteljice za djecu upućuje nisu riješeni. Unatoč tome što je obiteljski zakon od 2003. godine bio više puta mijenjan i nadopunjavan, praksa postupanja centara za socijalnu skrb kao i sudova nije se promijenila. Iz izvješća pravobraniteljice za djecu za razdoblje od 2004. do 2012. neprekidno se upućuje i na sljedeće probleme u području zajedničke roditeljske skrbi, susreta i druženja s djetetom nakon razvoda braka. Upućuje se na rast slučajeva manipulacija djetetom od strane roditelja s kojim dijete živi, u pravilu majka, te zloupotreba prava na susrete i druženje roditelja, u pravilu očeva, s ciljem razračunavanja neriješenih partnerskih, emocionalnih, imovinskih i drugih odnosa na štetu djeteta i korištenjem djeteta kao oružja u rukama roditelja. Uputilo se nas samim izvješćem i na samovoljno i protupravno odvođenje djeteta bez suglasnosti drugog roditelja, na dugotrajnost sudskih postupaka i neprovođenje ovrhe u području ostvarivanja zajedničke roditeljske skrbi te susreta i druženja roditelja i djeteta, nepoštivanje prava djeteta da izrazi svoje mišljenje u postupcima razvoda braka i drugim postupcima u kojima se odlučuje o djetetovim pravima. Uzimajući u obzir kako brojne preporuke, tako i kontinuirano prisutne spomenute probleme u praksi, novim obiteljskim zakonom predložili će se uvođenje značajnih promjena i poboljšanja u području razvoda braka, pravnih odnosa roditelja i djece, mjera za zaštitu prava i dobrobiti djece, području posvojenja, skrbništva za punoljetne osobe, posebnog skrbništva, uzdržavanja te u postupcima pred sudom. U području razvoda braka potrebno je uvesti obvezno savjetovanje za roditelje zajedničke maloljetne djece, obiteljska medijacija te izrada plana o zajedničkoj roditeljskoj skrbi. Pri tome je neophodno naglasiti da je težište odgovornosti s države potrebno usmjeriti na roditelje i postizanje njihovog sporazuma u svim bitnim pitanjima koja se odnose na djecu i roditeljsku skrb, a kako bi se smanjila manipulacija djecom i izloženost djece traumatskim iskustvima tijekom razvoda braka.
U području mjera za zaštitu prava i dobrobiti djece potrebno je jasno razgraničiti i precizno urediti mjere u nadležnosti Centra za socijalnu skrb od mjera u nadležnosti suda. Planira se uvođenje dvije nove mjere u nadležnosti Centra za socijalnu skrb, poput mjere stručne pomoći i potpore u ostvarivanju skrbi o djetetu i mjere intenzivne stručne pomoći i nadzora nad ostvarivanjem skrbi o djetetu. Ovdje valja naglasiti da stupnjevanje ove dvije mjere omogućava bolje usklađivanje intervencija centara s potrebama i intenzitetom teškoća u obitelji. I to je ono što smo već zamijetili, da postoje pozitivni pomaci u samoj praksi. Nadalje, u području posvojenja planira se uvođenje obvezne pripreme potencijalnih posvojitelja u postupku davanja mišljenja o podobnosti i prikladnosti za posvojenje. Također, potrebno osigurati održavanje osobnih odnosa izabranih potencijalnih posvojitelja i djeteta, te podršku posvojiteljima nakon zasnovanog posvojenja. Potrebno je omogućiti da se pristanak roditelja na posvojenje pod određenim uvjetima može nadomjestiti odlukom suda. U području skrbništva za punoljetne osobe potrebno je napustiti institut roditeljske skrbi nakon punoljetnosti, jer je temeljem suvremenih stajališta zaštite ljudskih prava odraslih osoba s invaliditetom potpuno neprihvatljivo tretirati odrasle osobe s invaliditetom kao djecu. Potrebno je ukinuti mogućnost potpunog lišenja poslovne sposobnosti i uvesti institut djelomičnog lišenja poslovne sposobnosti samo u dijelu koji osobu onemogućava u samostalnom zastupanju vlastitih prava i interesa. Hvala lijepo. Također, potrebno je omogućiti svakoj osobi da u vrijeme postojanja poslovne sposobnosti kroz institut anticipirane naredbe izrazi želju o osobi skrbnika, te jednako tako omogućiti roditelju da anticipiranom naredbom odredi osobu za koju smatra da bi trebala biti imenovana skrbnikom djetetu u slučaju nastupanja određenih okolnosti za imenovanje skrbnika djetetu. U području zastupanja djece i osoba u odnosu na koje se vodi postupak za lišenje poslovne sposobnosti, potrebno je osigurati njihovo neovisno zastupanje kroz institut posebnih skrbnika zaposlenih u Centru za posebno skrbništvo, čime bi se osiguralo samostalno i neovisno zastupanje djece u bračnim i obiteljskim sporovima, te punoljetnih osoba u postupku lišenja poslovne sposobnosti. Potrebno je naglasiti da bi se kroz taj institut posebnog skrbništva otklonila mogućnost sukoba interesa u smislu da ista osoba predlaže pokretanje postupka i obavlja dužnost posebnog skrbnika. U području uzdržavanja potrebno je radi poštivanja načela solidarnosti uvesti recipročnu obvezu punoljetne unučadi da uzdržavaju baku i djeda, ako je to potrebno i ako su baka i djed uzdržavali njih do punoljetnosti. Također je potrebno uvesti smjernice, tablice o visini uzdržavanja djece s obzirom na dob djeteta, na broj djece, stalne novčane prihode, kroz platne razrede, što ste imali vidjeti, kroz obveznike uzdržavanja, kako bi se postigla veća razina pravne sigurnosti, kao i radi pojednostavljenja postupka određivanja visine uzdržavanja, njegovog povećanja ili smanjenja. I to je isto stvar koju smo primijetili da u praksi funkcionira i pomaže roditeljima zaista da već unaprijed pripreme plan o zajedničkoj roditeljskoj skrbi služeći se upravo tim tablicama. Novim bi se zakonom detaljno uredili postupci pred sudom, definirali posebni parnični, izvanparnični postupci, ovršni postupci koji se odnose na bračne i obiteljske odnose. Zakonom bi se propisala dužnost suda da djetetu omogući izražavanje mišljenja u obiteljskim stvarima, te bi se detaljno definirao način utvrđivanja mišljenja djeteta. Uz navedeno, potrebno je uvesti posebne postupke ovrhe i osiguranja, odnosno privremene mjere kojima se određuje s kojim će roditeljem dijete stanovati i ostvarivanje osobnih odnosa s djetetom. Zaključno, radi se o unapređenjima obiteljsko-pravne zaštite koji su uvedeni obiteljskim zakonom iz 2014. a koji su na temelju prigovora dodatno dorađeni i pojašnjeni. Znači, novim obiteljskim zakonom bi se kroz zadržavanje u primjeni instituta koji su uvedeni obiteljskim zakonom iz 2014. uklonile posljedice novonastale pravne sigurnosti. Drugim riječima, prošli smo sada još jednom, i vi ste o tome već upoznati i kroz zakon koji je išao iz 2014. Prošli smo kratko kroz one glavne institute i one konceptualne ciljeve koje želimo postići. No isto tako, važno je reći da sadašnji tekst koji se nalazi je puno jasnije određen, puno jasnije definiran, pogotovo u smislu i u odnosu na prigovore koji su došli u Ustavnom sudu. Znači, drugim riječima, nakon što je stručna skupina odradila svoj posao, recimo to tako, Ministarstvo socijalne politike je na temelju, uvažavajući prigovore, komentare i konzultacije koje smo obavljali neformalnim putem, što sa odvjetnicima, što sa provedbenim tijelima u praksi, odlučili ovaj koncept dodatno poboljšati, riješiti one prigovore koji su se pojavili, koje nisu ukazivale na neustavnost, nego možda samo na upozoravali da su možda nejasni, da su dovedeni u pitanje tumačenja i problem na taj način ujednačavanja same prakse. Međutim, idemo ka tome da zaista ispravimo sve te probleme koje bi se mogli dogoditi u provedbi, ali ono što je nekako demantirajuće već za sam
cijelo rješenje Ustavnog suda radi se o tome da zakon je u provedbi bio i više od 4,5 mjeseca do trenutka kad je suspendiran i vjerujte mi da je postojalo nešto tako što vrišti za ukidanjem tog zakona, Ustavni sud ne bi prezao od toga, ukinuo bi iste sekunde zakon i proglasio nešto neustavno. Međutim, mi nemamo konkretan niti jedan upit, niti jedan problem koji uključuje u nekakvo kršenje Ustava ili zakonitosti svojim obiteljskim zakonom. Ono što smo uzeli zaista najozbiljnije i mogli ste vidjeti u samoj odluci, odnosno rješenju Ustavnog suda, očitovanja ministarstva, sve te primjedbe su uzete u obzir i o svemu tome smo vodili računa kada smo izrađivali ovaj tekst, koji se sada samo komplementarno savjetovanju o iskazu nalazi na web stranici. Čisto da vam da ekstra vremena svima u široj znanstvenoj i stručnoj zajednici da se dodatno očitu, da pošalju komentare i vjerujte mi, već samo kroz ovaj iskaz, iako se radi o iskazu i radi se o tome da je zakon svejedno na savjetovanju, mi rješavamo i upravo komentare i primjedbe pristigli na zakon, već u ovoj fazi. I na njih ćemo se očitovati. I o njima će biti objašnjeno što smo prihvatili i što nismo. Ono što vam ja sad mogu reći prije što se objavi obrazac, odnosno izvješće o savjetovanju, vidjet će da su mnogi komentari koji su pristigli već na neki način uvaženi. Jer nama je sad zaista u interesu da ovaj zakon bude provediv. Jer ono što je Ustavni sud, čak i predsjednica Ustavnog suda je neformalno izjavila da ona očekuje da ministarstvo poboljša zakon na način da ukloni sve nejasnoće, iako su se prigovori pozivali na neustavnost, ali su u svakom slučaju pokazivali i alarmirali nas u kojem dijelu možda nismo bili dovoljno precizni. To je ono što pokušavamo s ovim zakonom riješiti, tako da evo, dao bi sada zaista vama riječ, da iskomentirate, date sugestiju u kom smjeru, u koje primjedbe možemo uzeti u obzir, koje možemo razmatrati. Naravno, prije svega imate obrazac koji je dostupan, koji možete zaista svake svoje primjedbe dostaviti. Ono što bi cijenili, apsolutno, savjetovanje u iskazu je jedna stvar, govorimo o konceptu zakona, govorimo o njegovom kontekstu donošenja. Ali, vjerujte mi, pomogli bi nama ako bi vaše primjedbe bile što konkretnije. Znači, recimo to tako da ovo više nije vrijeme za stručna rasprava. One su bile kroz stručnu skupinu, mogu biti i kroz okrugle stolove razgovor o tome, ali nama formulacija gdje mi u jednoj znanstvenoj raspravi otvaramo otvorena pitanja i kažemo ovo je nejasno, što se želi s ovim konceptom, nama u ovom trenutku ništa ne znači jer mi imamo puno veći problem, a to je da centri za socijalnu skrb, da sudovi, da uredi državne uprave ne znaju što raditi u ovoj situaciji, ne znam što da rade doslovno sa rješenjem koje je doneseno, da li ga treba proglasiti ništavnim, da li treba ići u novi postupak. Znači, pojavljuju se pitanja koje se tiču prakse kako provesti to za naše građane. Mi moramo naći rješenje. Mi nemamo ništa od toga da sada pričamo mjesecima o tome što su znanstvenici i zašto primjenjujemo irski model, a ne francuski, nama to ne znači. Mi želimo od vas konkretan prijedlog koji je model onda najprimjenjiviji u Hrvatskoj. Na tom smislu smo apsolutno otvoreni, na tom smislu ćemo se očitovati o svakoj primjedbi i o svemu možemo zaista razgovarati. Evo, izvolite, ako imate nekakav komentar, pitanje, neku nejasnoću. Izvolite. No. Molim vas, predstavite se samo. Zovem se Petar Marija Radelj. Uh-huh. Zgrožen sam vašim komentarom, nepoštivanjem rješenja Ustavnog suda. Uh-huh. Takav diskurs nisam očekivao od jednog državnog dužnosnika. Uh-huh. O argumentu koji ste naveli, stavljaju vas u poziciju nekoga ko je u najmanju ruku jednak Ustavnom sudu, pa oprostite, to niste. Uh-huh. A na diskursa koji ste čitali prvih 15 minuta ukazuje zapravo da ste vi odlučili, vi osobno ili skupina ljudi koja vas je postavila na to, da budete iznad Ustavnog suda. I to mi je potpuno neprihvatljivost načela ustavno-pravnog poretka i načela vladavine prava. Uh-huh. A vratit ću se na osnovni problem koji imam s ovim, s obzirom da je Ured za zakonodavstvo me obavijestio da je upozorio vaše ministarstvo da istodobno odvijanje javnog savjetovanja o tezama i javne rasprave o nacrtu zakona nije moguće ni dopustivo. Nije točno. Dobro. Ja sam to proslijedio vašoj. Mm-hmm. Dakle, evo, pročitat ću vam što mi je napisano. Ne morate čitati, ja razumijem intenciju, samo završite pa da možemo ovaj... Dobro, mm-hmm. Dakle, oni su mene upozorili, meni su obavijestili da su vas upozorili da to ne ide. Mm-hmm. Zajedno, vi ste najavili da je ovo sad preliminarna rasprava o samom nacrtu, mm-hmm. Pa me zanima je li onda ova javna rasprava sad obustavljena, mm-hmm. Da se provede samo savjetovanje o procjeni učinaka propisa ili vi dalje držite obje javne rasprave.
Hvala vam lijepo. Ovako, što se tiče nepoštivanja Ustavnog suda, apsolutno se ne radi o nepoštivanju Ustavnog suda, nego upravo suprotno. Ustavni sud, sam kao što sam spomenuo, nalaže Vladi Republike Hrvatske da riješi sve nedumice u provedbi i u ovoj sada situaciji koja je nastala. Na temelju upravo tog dijela rješenja se pozivamo u kreiranju novog zakonskog prijedloga kojim će se obuhvatiti svi primjedbe koje su bile na Ustavnom sudu. Znači, drugim riječima, ono što Ustavni sud očekuje, što je gospođa Omejec javno izjavila, je donesite bolji zakon. Pa smo sigurni i na ovaj način ovo postaje bespredmetno, donesite zakon koji bi mogao već unaprijed amortizirati i predvidjeti sve moguće probleme. Što se tiče samog Ureda za zakonodavstvo, s njima upravo u suradnji smo ovo napravili. U tom smislu, ako ćemo, zato što sam rekao odmah na početku, ne znam jeste me shvatili, mi se držimo apsolutno zakonskih obveza i zakona o procjeni učinaka propisa. Na način, tu je iskaz, tu su teze, tu je prethodna procjena, zaista 30 dana rasprave, nacrt prijedloga zakona, s konačnim prijedlogom zakona, apsolutno nije naša obveza. Nije protivno zakonu o procjeni. To je nešto što mi možemo u bilo kojem trenutku imati tijekom cijele godine, čisto zato što mi želimo otvoriti vrata cijeloj stručnoj zajednici da se javi. Znači, govorimo o iznad dodatnim obvezama vlastitom ministarstvu, samo zato da bi bili dodatno sigurni da će ovaj zakon, osim što je sad proveden kroz jednu raspravu i trajat će do 12.3., mi ćemo prema zakonu i procjeni učinaka propisa najnormalnije raspisati novo savjetovanje sa zainteresiranom javnošću nakon što završi ovo savjetovanje o iskazu procjene učinaka propisa. Drugim riječima, ne radi se o nikakvoj koliziji, nego samo o jednoj dodanoj vrijednosti koju bi trebali cijeniti svaka osoba i svaki stručnjak koji se želi uključiti u davanje boljeg prijedloga za ovaj obiteljski zakon. Mislim da bi vama to isto išlo u susret, imat ćete priliku, znači, i već sada unaprijed znati, da ne govorimo, znači, sada o konceptima, jer je teško se očitovati u ovom trenutku o iskazu na način, razumijemo mi što je bolje mjere za intenzivni nadzor na roditeljskom skrbi, ali nema nigdje to propisano. Mi sad govorimo o tezama u ovom trenutku i ovo javno izlaganje, govorimo o nekim tezama i osnovnim konceptima. Međutim, mi što više želimo da već kad govorimo o tezama, da je puno jasnije što će to konkretno izgledati. Zato smo stavili novi zakon s novim preciznim odredbama, s novim obrazloženjima, da vidite kako se taj koncept pojavljuje. Tako da ovom, po meni, možete samo pozdraviti mogućnost da imate dvije rasprave javne za obiteljski zakon, uz sve one formalne procedure mi idemo zaista korak dalje. I to ono gdje smo zaista otvoreni. Još neko pitanje? Evo onda, ako nema, mislim, zaista, hoću vam reći, ovo javno izlaganje na način da možemo razgovarati zaista o tome, ali sve što vi nama pošaljete zaista će biti i po zakonu procjeni učinaka propisa, biti obrazloženo što smo prihvatili, što nismo. Znači, drugim riječima, mi od vas očekujemo, nema ovdje radne skupine, ovo je ministarstvo koje želi napraviti zaista najbolji zakon koji može. Izvolite. Imam još takve dva pitanja, nismo se najbolje razumjeli, s obzirom da zakon o procjeni učinaka propisa izrijekom propisuje da se pisanju samog teksta nacrta može pristupiti tek nakon što se završi prethodna procjena učinaka propisa, članak 20. Jasno. I drugo pitanje, odnosno druga točka, to sam molio već 3 puta, nikako nisam dobio odgovor. Vlada je 10. srpnja 2014. donijela zaključak, prihvaća se akcijski plan za provedbu inicijative partnerstva za otvorenu vlast. To je bila 184. sjednica Vlade, 5. točka dnevnog reda. U njemu mjera 11.4. objavljivati sastav radnih skupina povjerenstava za izradu zakona. I to se treba činiti prema zaključku Vlade kontinuirano od prosinca 2014. Dakle, bez obzira je li ministarstvo, to je naveo samo nekoliko pravnih shvaćanja povjerenice se informiranje, bez obzira jeste li uključili vanjske stručnjake, bez obzira je li imenovano prema uredbi o unutarnjem ustrojstvu vašeg ministarstva stručni savjet ili radna skupina i stručno povjerenstvo, javnost ima pravo znati koje su osobe, jedna ili više njih, radile ovaj novi prijedlog. Tako je. Ja sam to odmah rekao na početku, nije bilo radne skupine. Ministarstvo socijalne politike u svojstvu svojih kapaciteta, svojih službi je iznjedrilo ovaj prijedlog obiteljskog zakona koji danas raspravljamo. Ajmo iz početka. Vlada je odlučila u našem uredu ustroju skupine. To sve razumijem, ali nema radne skupine. Ali nema sastava radne skupine. Onda imena ljudi koji su... Samo malo, imena zaposlenih u Ministarstvu socijalne politike. Ali nisu radna skupina? Ne. Nisu radna skupina. Krivo tumačite, radna skupina se formira odlukom ministrice u ovom slučaju, znači čak da li su vanjski ili unutarnji, formira se odlukom ministrice socijalne politike i mladi. Za radnu skupinu nema radne skupine.
Mogu vam... povjerenice da se i ad hoc radne skupine... Nema ad hoc radne skupine. I koja nije formalno imenovana... I nema neformalno imenovana radna skupina. Tako. A ovo što znači kažem još jednom, ništa... Dajte podatke koje ovo napravio. Ministarstvo socijalne politike. I mladih. Da, i mladih. Eto. Znači, kažem, za dobronamirne primjere, dobronamirne sugestije, mislim da smo otvorili i najšire od bilo kojeg ministarstva do sada, najširu moguću raspravu i najšire mogući poziv svima da se uključe. Naravno, ako oni koji nemaju dobronamirne priče, o tome možemo govoriti u formule. Ako želite, ako mislite da je bilo za stajališta akademske zajednice, bitno da u ovom trenutku sakrijemo obiteljski zakon, i da se pravimo da Ustavni sud nije donio odluku. Mi moramo shvatiti situaciju da ovo nije realna situacija. Mi nismo mogli niti u plan savjetovanja predvidjeti ukidanje zakona o rješenjem Ustavnog suda, odnosno suspenzijom. Znači, ove su stvari koje mi ne možemo zatvarati oči i držati se strogo propisane procedure da smo trebali najaviti kroz plan savjetovanja, plan normativnih aktivnosti, jer je situacija nastala takva da upravo Ustavni sud koji je iznad svega kaže: Vlada, izvolite se pobrinuti da se na terenu ne događa situacija da mi ne možete upisati nevjestu i ženika u e-matice, jer zakon iz 2003. godine ne prepoznaje e-matice nego knjigu vjenčanih. Primjerice, banalna situacija, ali se događa na terenu. I za to je odgovorna Vlada. Nije odgovorna za to da se razgovara sa Uredom zakonodavstvo od jutra do mraka da bi pričala o tome zašto nije plan savjetovanja predvidio ukidanje obiteljskog zakona. Ako Ustavni sud odbaci ustavni tužbu? U slučaju, znači o tome se radi. Naš je prijedlog, da se razumijemo ovako, naš je prijedlog sada da bi išlo to u hitni postupak. Znači, radi se o zakonu koji je već provedena kao tako... Po hitnom postupku bi se ovaj... To je naš prijedlog u ovom trenutku. Mi smo ga stavili zašto? Jer bi on pokazao najučinkovitiji, najbrži način rješavanja pravne praznine. To bi značilo sljedeće da bi se, ukoliko ovaj sam zakon se donese u hitnoj proceduri, pa govorimo o nekim relativnom kratkom roku, Ustavni sud koji je sebi uzeo pauzu, odnosno mogućnost da to naknadno raspravlja o tome, na taj način ima... kupio je vrijeme, odnosno njegova vječanja o tome je postalo bespredmetno. Imamo novi obiteljski zakon, on se može očitovati... Kupio vrijeme, nego upravo ono što ste rekli, njegovo vječanje postalo bespredmetno. Tako je, ali to je jedna stvar. Druga je stvar, ako mi ulazimo u mogućnost da sada kroz različite primjedbe koje se pojave, kroz ove rasprave i kroz očitovanja, se pokažu da konceptualno, strateški mijenjaju zakon. Znači, da govorimo zaista o odstupanju, iako smo ovdje gledali da zaista obuhvatimo sve prigovore koji su dostavljeni Ustavnom sudu, u tom slučaju ćemo morati ići na dva čitanja, u tome ćemo morati imati sigurno i duži period prilagodbe i onda apsolutno iz tog razloga smo i proširili cijelu ovu proceduru savjetovanja. Međutim, radi se o institutima koji su praktički identični, mijenja se, upravo poboljšava ono što je u prigovorima izneseno kao problematično, te smo stvari zaista unijeli u ovaj sad najnoviju verziju, nadajući se da na taj način samo potvrđujemo da onaj zakon ostajemo pri njemu, nije bio toliko loš, nego se samo radi da je bio u nekim dijelovima nejasan, nedorečen, i to je upravo ono što smo sada ovim zakonom htjeli razriješiti. Ili protuustavne neke odredbe, sve jedno sada. Apsolutno, apsolutno. Što god, ono što smo mi smatrali da postoji imalo temelja za nešto što bi se dobilo u pitanje, da li njegovo zakonitost usklađeno s drugim propisima, to smo pokušali razriješiti, apsolutno da zatvorimo ta otvorena pitanja koja su se pojavljivala već u prvim pregovorima. Ustavni sud ima svoje zadaće. Jednostavno, mislim, to je situacija na koju mi ne možemo utjecati. Ako se usvoji zakon po hitnom postupku, onda, kao što ste i sami rekli, Ustavni sud može zatvoriti predmet i reći: Tako je. Preduhitrili ste. Pa, predsjednica Ustavnog suda je to upravo, ne, predsjednica Ustavnog suda je upravo to i rekla. Ako se pojavi novi obiteljski zakon, njima postaje bez predmeta i oni se nadaju da će novi obiteljski zakon biti puno kvalitetniji i usklađeniji. Onda se opet ostavlja mogućnost da protiv novog ustavnog zakona, mislim... To je uvijek, ali to je, mislim... Obiteljskog zakona, da. Gledajte, to je situacija... To je situacija koja se uvijek može dogoditi za bilo koji zakon, ali ono što mi smo uvjereni da se neće dogoditi, jer smo već uvažavali upravo te primjedbe i prigovore. Razumiješ. Tako da, to, ne, mislim, to bi nam zaustavilo bilo koji zakon u Hrvatskoj, ako bi razmišljali što bi bilo. Evo, ja vas evo na kraju svima zahvaljujem i pozivam da zaista šaljete primjedbe, komentare, sugestije i na ovu sada otvorenu raspravu i na raspravu koja će se nastaviti dalje, i da ćemo onda zaista pokušati taj zakon napraviti da ne dođe u pitanje niti bojazan da bi Ustavni sud mogao i o njemu posebno razmatrati, nego da će zaista riješiti sve ove probleme u provedbi koje su nastale u međuvremenu. Evo, hvala vam najljepše. Hvala. Thank you.
pa vruće ovdje, znam zašto nisam...